Novi dan, nova avantura. Hello. Stigli smo na rižna polja u Tegelalangu. Idemo vidjeti tu. Sad je 10:20, nadam se da nije već gužva jer navodno svi turisti kasno poslije polja dolaze. Tu mora nam je parking besplatno. Evo, platili smo ulaz upravo za rižine terase u Tegelalangu. Cijena po osobi je 10.000 rupija, što je nekih 66 centi. I ovo je pogled. Prekrasno. Sad možemo ići napraviti jedan krug po njima. Prva rižna polja su nam se pojavila. Vidite kako riža izgleda dok je još u procesu stvaranja, rasta, sustav navodnjavanja. Evo također. Ok. Da vidimo, će nas sada ovdje očekivati neke turističke zamke. Neke pare se tu skupljaju. Nemam što puno ni pričati o ovim turističkim terasama. Uglavnom najpoznatije su na Baliju, naravno ima ih još više. Jedne su u Sidamanu, mjesto pored gdje sam ja zapravo htio ići. Beki, Molim. ajmo gore. Upravo su platili još dodatnih 10.000 eura po osobi da bi došli na drugu stranu ovih. Zapravo ne na drugu stranu terase, nego na terase same. Mislim, to su neke čudnovate cijene. Čudnovat poslovni model, ali eto, tako je kako je. Sad idemo vidjeti gornje terase izbliza. Kanal imamo s vodicom. I baš sam danas odlučio uzeti bijele patike. Evo nas. Užasno je sparno. Ubi me ovo vrijeme. Bintang. Pivo koje je najčešće u Indoneziji. Mislim da dolazi sa Tajlanda. A pijemo ga na Tegelalang rižnim poljima. Morao sam se skinuti malo, predruče je postalo stvarno. Okrijepit ćemo se pa ćemo još napraviti koju sliku. Neke poljoprivrednike nažalost ne vidimo ali na ovim poljima, ali vjerojatno nećemo ih vidjeti jer je ovo baš onako turističko mjesto. Ali je lijepo, ne mogu reći da nije, s razlogom je turističko mjesto. Terase su stvarno nešto što do sad nisam vidio. Sljedeći plan je otići još obići ovo što se može obići. Nakon toga idemo do... Šta smo rekli ti, idemo do... Majmuna. Da, idemo u šumu Majmuna. To će biti avanturistički. Ako bude kao na Gibraltaru prošle godine, bit će gadno za mene. Također su to makaki. Dobro, naša šetnica kroz rižna polja se nastavljaju.
Ako se pitate kako je, evo većinom su stepenice. Malo dosta više nego obične stepenice. Dosta je sparno. I evo koliko imamo. Tako da je zagarantirano puno znoja. Misliš? Ja baš vidim da se ide tu, da. Mislim ono, mene osobno nije baš oduševilo. Mislim okej je, da, rižana polja, krajolik isto okej. Ali je, vidi guštera. Ali, ne znam, ljuljačke se nude za Instagram slike, 150.000 rupija, 5 minuta ljuljanja. Hrana, sokovi, prodavači su isto u tim terasama, ne mogu se ni sve terase ni obići, imate samo ove puteljke koje većinom vode samo do tih radnji gdje neko nešto prodaje. Hrana, piće, suveniri. Ono, od terase vidite možda izbliza par komada. Trekking. U duše možda, evo vidite sad upravo dolazi sljedeći suvenir, sad će pitati da nešto kupim, uzmemo. Hello. No, thank you. Kao slika. Da, sustav navodnjavanja iz jednog polja ide prema drugom i tako dalje. Jedan od mostova preko cijevi se prolazi, dubina, ohoho, jedno 7 do 8 metara. Znači ovo je, što se tiče sparine, užas, užas. Ne morate ni hodat, samo kipti iz vas znoj. Cijedite se. I na svaku malo dolaze neka vrsta prodavača do vas. Morning and 6 o'clock. Okay. Yeah. That's why you put on the... Coconut drink maybe. No, thank you. What's the name? Yeah. Hello. Thank you. Yeah, yeah. Navodno smo već blizu izlaza s rižnih polja, ali zanimljivo je kako je to sve smišljeno ovdje. Na početku smo imali znakove gdje piše trekking, trekking exit, trekking medium, short, bla bla bla, da bi na kraju odjednom nestalo svi znakovi. I točno kad su nestali znakovi, pojavili su se lokalni ljudi koji vam kao pokazuju put. Mi smo sad išli s jednom takvom grupom i upravo tamo kod onog svetišta je čovjek rekao, zapravo nije ni rekao, pružio ruku i kao platite. Malo bez veze, ali eto. Mislim, ono, bolje da je to sve na početku nekako uključeno ili ne znam. Nisam da je ljubitelj takvog poslovnog modela. To je neko moje mišljenje i zbog toga me ove terase nisu dojmile. Lijepe jesu,
lijepo za vidjet, ali nemojte ići cijelu turu, dovoljno vam je tamo malo na početku se uslikati, poslikati, to je to. Plus parina je užasna. Evo došli smo i do Majmunske šume, ulaznih vrata. Nakon Tegavelanga idemo sada u posjet majmunima. Ok, to je to. 80.000 rupija po osobi. Koliko je to? To je nekih 6 eura. O tako? 6,60, ne. Mislim da je 6 eura. I eto, sad idemo vidjeti što nas očekuje. Sad se nešto priprema. Zar voli lišće, jest. Make it look good. Ludvica. Samo budi miran. Evo, uspjeli smo sada selfie slike napraviti sa majmunima za 50.000 rupija. Dobro, idemo vidjeti što ima na ovom dijelu šumi. Ne, to će se bojati, hrani ga kukuruzima za slikanje selfija. I onda majmun se popne na vas i izgleda super dobra slika.
Jesam, da, dobro. To bi bilo to. Čini nam se da smo završili krug po parku. Lijepo je. Malo mi je lošije nego na Gibraltaru bilo. Ali dobro je u svakom slučaju. Exit. To bi bilo to. Napravili smo cijeli krug kroz park. Vrijedno je bilo posjetiti. Može se preporučiti, cijena je bila ok. Može se provesti. Koliko smo bi bili? Sat 30 minuta. Sat do sat 30 minuta. I sljedeći plan je otići u smještaj. I večeras idemo na hinduističke plesove tu u centar Ubuda gdje se nalazi palača Ubud u 6:30. Prometni kolaps u Ubudu. I mi smo bili u njemu, ali smo odlučili stati malo ranije jer za 10 minuta nam kreće nova točka dnevnog reda, predstava u palači Ubuda. Riječ je o nekom hinduističkom plesu.